Jel nam možete malo pojasniti ovaj dolazak Milorada Dodika? Zašto smo tek danas ujutro zapravo saznali da dotični dolazi? Nekako se čini da je sve obavijeno velom tajne. Nema nikakve tajne. Predsjednik Republike mi je kazao u Varaždinu da će on doći. On je već duže vremena iskazivao želju da dođe u Zagreb pa da se naživi sa mnom. U trenutku kad je on tu, dogovorili smo da dođe u vladu, da vidimo kakva je situacija, mostovi, ceste, niz pitanja koje trebamo da ih počuti. To je sve. Radni susret bez nekakve velike radne. Što prije nije bilo to najavljeno? Pa ne znam, nije na meni da o tom govorim. Osim ovime i cestama ćete razgovarati. Ništa politički i suštinski vezano za BiH uređenje. Možemo razgovarati o čemu god hoćemo, ali iz aspekta mene kao predsjednika vlade, to su teme koje su bitne. Može li on biti partner Hrvatskoj u rješavanju problema u Bosni i Hercegovini? S obzirom da ima vrlo čudne stavove. Gledajte, ja sam bio u Mostaru prije dva dana, moj stav Bosni i Hercegovini je jasan. To je naša prijateljska zemlja, susjedna zemlja, zemlja koju podupiremo, dajemo joj podršku i na procesu unutarnjih reformi, i na putu prema Europskoj uniji, i na putu NATO-u. Što se toga tiče stava ove vlade, čvrst i jasan, a moramo voditi određeni dijalog kako bismo rješavali operativne teme kojih ima. Ako imate situaciju da neko unutar teritorija Bosne i Hercegovine koji je u okviru RS-a, ide sa trasom autoputa koja treba srušiti recimo kuće Hrvata koji tamo žive, pa onda je moja zadaća kao hrvatskog premijera da nazovem gospodina Dodika i kažem može ta trasa ići nekim drugim putem, na primjer. To je poanta.